Ujutro 16. kolovoza 1966. radarske postaje u Galileji otkrile su neki mlažnjak kako juri u izraelski zračni prostor. 2 lovačka miraža odmah su uzletjela i sustigla brzog neznanca na visini od 10 km. Vođa patrole, bojnik Ben, identificirao je nepoznati zrakoplov kao irački MiG-21 i o tome izvijestio bazu. Odjednom je u slušalicama začuo glas svog zapovjednika, generala Mordehaja Hoda. Ne čini gluposti, Ben. MiG ćete mirno pratiti sve dok ne sleti kod nas. Tog dana Izrael se u uspješnoj špijunskoj akciji domogao tada zastrašujućeg sovjetskog lovca presretača, koji je, opremljen 2 topovima i projektilima zrak-zrak, letio brzinom od čak 2 maha. Za Zapad je to bio golem dobitak, jer nitko nije znao kako je zrakoplov napravljen, koje su mu mane i koje oružje razviti kako bi ga se oborilo. Priča je pomalo bondovska, a i sami Izraelci MiG su označili brojkom 007. Tajna služba Mossad otkrila je u Iraku razočaranog pilota Munira Redfu, kojem je, kao katoliku očito iz vjerskih razloga, stalno izmicalo promaknuće. Redfa je pristao na otmicu pod uvjetom da mu se isplati $1 milijun i da se njegova obitelj skloni na sigurno mjesto. Mossad je i za to našao rješenje. Jedno pilotovo dijete zaraženo je dječjom paralizom, pa je gospođa Redfa dobila vizu za liječenje u Londonu. Dokopavši se MiG-21, izraelski su ga stručnjaci svakodnevno iskušavali u prividnim dvobojima, te su mu brzo otkrili slabe strane. U ratu 1967. u 64 pojedinačne borbe oborili smo čak 50 MiG-ova, a da nismo izgubili ni jedan zrakoplov, pohvalio se poslije general Mordehaj Hod. O sudbini Munira Redfe malo se zna. Jedni tvrde da je ostao u Izraelu, a drugi da je prikriveno živio u nekoj od zapadnih zemalja.